Dobar dan svima, kako ste mi danas? Budući da se pojavio nekakav čudan trend, nazovimo to tako, po Balkanu, da sad na svaki anime YouTuber mora sad reći neku svoju anime porodicu. Budimo realni, to zaista zvuči retardirano i glupo. Budući da mene niko nije izazvao, a ja se ne bavim animeima, budimo realni, ja sam odlučio napraviti svoju cartoon familiju. A i ozbiljno, jel to uopće ima smisla? Animeji su sranje po meni, a crtani filmovi imaju zaista nekog žara, jer su više family friendly nego animeji. To je moje mišljenje, ne morate se uopće složiti svaka svojim mišljenjem, budimo realni. Nego da krenem dakle sa svojom cartoon familijom. Za oca sam odabrao Conana The Adventurer. Jer budimo realni, za sada bi već vjerojatno imao otprilike 40 godina, ili možda čak 50 godina, ne znam baš točno kad je izašao Conan the Adventurer, no svejedno, njega bi volio za oca. A jednostavno razlozi su sljedeći. On je vrlo muževan čovjek, jest da nema baš nešto u glavi, no svejedno, ima duha da bude pravi otac. I osim toga, djed bi mi bio kovač, a ja kovački zanat smatram vrlo dobrim zanatom i to još u stara dobra vremena. Kovači su uvijek bili traženi i uvijek su imali posla, barem u tako vrijeme gdje su živjeli oni. Zar ne? Za majku sam odabrao Rovenu iz Princa Valijanta. Pa jednostavno, takva žena ne može da se jednostavno izostavi. Fenomenalna kombinacija luka i strijele kao njezino glavno oružje. Želja da postane vitezom okrugog stola, a ne znam sad se to ispunilo, no vjerojatno jeste. Pokušala je ponekad biti princeza, no vidjela da to baš i ne ide. No svejedno, ima i dalje nekog žara. I naravno, nema baš ljubavi prema svim muškarcima, no mislim da je pred Jaconanom našla vrlo dobro ljubav, jer ona je isto Kovačeva kći. See where am I going? Za ženu sam odabrao, sad će vjerojatno neki reći da sam brony i da imam veliku ljubav prema ponijima, no svejedno. To je Sunset Shimmer iz Equestria Girls My Little Pony serijala. Da, znam da je ona prvo pitno bila poni, pa je onda kad je došlo Equestri, taj drugi svijet, ne znam kako se zove, uglavnom mislim da nema čak ni ime, uglavnom se zove drugi svijet, da ima svoju ljudsku formu. I tu ljudsku formu sam zavolio. Zaista mi se dobro pokazala kao vrlo dobar prijatelj, kao ona koja će uvijek pomoći svima kome treba, i to je pokazala tako što se promijenila. Jer prije na početku ona bila zla, ali onda, kao i svaki lik u My Little Pony koji je prvo bio zao, mora dobiti svoj redemption, mora biti promijenjen. Samo se to još nije pokazalo za jednu likušu, no valjda će se dogoditi to u nastavku serije, nikad se ne zna. Osim toga imam veliku ljubav prema crvenokosama. Jednostavno, ne mogu si pomoći. Za sina sam odabrao Bena Tenisona. Pa mislim ozbiljno. Jer bi ste rađe odabrao nekog tamo boga, nekog tamo klinca koji još se nalazi u pubertetu, koji ne zna svoj put. Ili bi rađe odabrali malog klinca koji ima fenomenalan sat, koji može prebiti bilo koga. Još plus to koristi da pomaže drugima. I vrlo dobro razmišlja kad ga koristi. Jest da ponekad zbog svoje dječje naravi ne upotrebi kako spada, no svejedno. Ima svoj čari. I naravno znam da su ga animatori ubili, no svejedno. Ben Tennyson je savršeni sin, kako bi ja volio. I na posljedku dolazimo do kćeri. A to je Raven iz Teen Titansa. Ne Teen Titans Go verzija, jer to je užas živi. Nego obična Raven iz Teen Titansa. Zato što sam Teen Titans zavolio, volim svakog lika, a posebno sam zavolio Raven, zbog nječine mračne prošlosti.
I zbog toga što ona nema baš nekog pravilnog oca, jer budimo realni, njezin otac želi ubiti sve na zemlji. Pa onda, kad bi ja bio njezin otac, vjerojatno bi našao neki svoj mir. To bi bilo super i ja biste dobro vidio za nju. I osim toga, njezine sposobnosti su fenomenalne. Obožavam mračne glikuše sa takvim očima. I još su pozitivke. Auč. Dobro, to je uglavnom to od mene. Ja se nadam da vam se svidio ovaj video. Ako jeste, bacite taj like. I mi se vidimo neki sljedeći put.